25. rujna važan je dan u povijesti sveučilišta u Slavonskom Brodu. Prije 5 godina Hrvatski sabor s velikom većinom prihvatio je, usvojio je zakon o osnivanju sveučilišta u Slavonskom Brodu. To je bio prvi korak u osnivanju sveučilišta. Na idući se čekalo gotovo 5 godina. Točno prije 4 mjeseca sveučilište u Osijeku je jednoglasno prihvatilo odluku o izdvajanju sastavnica iz sastava sveučilišta u Osijeku i to je bio značajan korak prema osnivanju, stvarnom osnivanju sveučilišta u Slavonskom Brodu. 25.6. je premijer Vlade Republike Hrvatske imenovao privremenog rektora. Privremeni rektor Samardžić tada je poduzeo važne korake u formiranju sveučilišta. Ključan je bio upis u registar Trgovačkog suda 3. kolovoza od kada sveučilište postoji kao pravna osoba. Ispred vodstva sveučilišta puno je posla u idućim mjesecima i godinama. Puno smo aktivnosti odradili, ali ja bih rekao još jako, jako puno aktivnosti da možemo jednim ležernijim stilom živjeti kao što se živi na ostalih 8 sveučilišta u Republici Hrvatskoj. Posla ima puno na svakom, ali evo ovo ustrojavanje, to je nešto što je specifično, što traži daleko veći angažman, daleko veći od 100%, dakle angažman. Ključna je reakreditacija studijskih programa. Da bi to uspješno odradili, trebamo zaposliti otprilike 20 djelatnika, profesora u znanstveno-nastavnom zvanju, docent ili više. Mi smo to zatražili od Ministarstva znanosti i obrazovanja. Nije jednostavno, neće biti jednostavno. Svjesni smo trenutka u kojemu živimo. Radi se i na pitanju osiguranja prostornih uvjeta za razvoj sveučilišta. Do jučerašnje naše veleučilište u Slavonskom Brodu, danas jasno odjeli u sastavu sveučilišni odjeli u sastavu sveučilišta u Slavonskom Brodu nisu imali svoj prostor. Danas mogu reći da smo podijelili prostor Strojarskog fakulteta, pa svi imamo nešto još ni blizu onome što trebamo imati. Nama to treba sada i odmah. Moja poruka je dobro došli na sveučilište u Slavonski Brod, dobro došli u grad Slavonski Brod koji ima bogatu akademsku povijesnu tradiciju. I isto tako sada je sveučilišni grad u Republici Hrvatskoj. Mi smo na sveučilištu prihvatili sve izazove u radu i osnivanju sveučilišta u Slavonskom Brodu. Utemeljili smo sve sektore koji su važni za ispravno i pravovremeno funkcioniranje. Iako mlado, sveučilište već ima prve studente koji su obranili svoje završne i diplomske radove. 28. kolovoz kada je prvi student s bivšeg veleučilišta, a danas sveučilišta u Slavonskom Brodu, kolega Juka Čanić, obranio svoj završni rad i stekao akademski naziv stručni prvostupnik inženjer strojarstva. Za mladog Sibinjca velika je čast, ali i poticaj u nastavku akademskog života. Iskreno mi je čast i zadovoljstvo, jer opet prvi student ostaje upisan i u vremenu, u povijesti, opet i prisustvati i ovakvoj stvari sjednici, proslavi rođendana je isto svakako jedna čast. Odabirom tada veleučilišta, a danas sveučilište je zadovoljan. Mogu reći da sam stekao određene kompetencije i znanja, pa iskustva i u komunikaciji i odnosu sa ljudima koja će mi dalje služiti mome studiranju, pa tako i radu. A 9. sveučilište u Hrvatskoj spremno je za početak svoje prve akademske godine. Studijski programi su za studente spremni. Obavili smo upise na gotovo sve studijske programe, naravno poslije diplomski, doktorski, specijalistički slijedi nešto kasnije. Spremni smo za upise u viša godišta, ustrojavamo sve razine rada na sveučilištu. Nastava za studente počinje 5. listopada. Pripremili smo i proveli kompletne konzultacije sa svim sastavnicima i čelnicima sastavnica, dekanima i pročelnicima oko primjene uputa Zavoda za javno zdravstvo s obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju.
preporuka i agencije i ministarstva i zavoda je za kontaktnu nastavu. Mi smo se organizirali s obzirom na raspoložive prostorne kapacitete. A kako bi se učilište zaživjelo, potrebna je pomoć i suradnja lokalne, regionalne i državne uprave. Ta misija i ti ciljevi koje smo si postavili neće biti lako ostvarivi, ali trebamo, tražimo, molimo i dalje još i više pomoć lokalne zajednice, grada Slavonskog Broda, našega gospodina gradonačelnika, Brodsko-posavske županije, našega gospodina župana, ali isto tako i našega resornog ministarstva i Vlade Republike Hrvatske. A jasni su ciljevi sveučilišta. Da budemo jedan od pokretača gospodarstva u Slavoniji, u Republici Hrvatskoj, da budemo oni koji će motivirati mlade ljude da ostanu u Slavoniji, u gradu Slavonskom Brodu, u Republici Hrvatskoj, da studiraju, da završe studije, da osnuju obitelji ovdje i da nastave živjeti ovdje. Prvi dan sveučilišta bila je prilika i za predstaviti službeni grb s likom Ivane Brlić-Mažuranić, a izražena je nada da će sveučilište u Slavonskom Brodu jednoga dana i nositi ime ove proslavljene spisateljice.